Nakon toga odlučujem, odlučujem otići negdje drugdje uh, i odlazim u Minhen. U jednom danu dogovaram operaciju za 26. siječnja, Upoznajem se sa kirurgom koji će me operirati, obavljam pretrage i sa svojim kirurgom razgovaram sat i 20 minuta o vrstama operacije i onoj koja bi bila najprimjerenija s obzirom na okolnosti mog slučaja. Dakle, ono što nisam uspjela dobiti u Hrvatskoj gotovo u godinu dana, to uspjevam u Njemačkoj riješiti u jednom danu.